upravo sada svjedočimo stvaranju multipolarnog svijeta. On je neizbježan. Recimo nešto o viziji te budućnosti. Nije to samo zbog Kine, o kojoj se ovdje danas raspravlja, nego i Indije, Latinske Amerike, Indonezije, Afrike i drugih. Vrijeme jakog zapada zauvijek prolazi, a za to su najviše zaslužne političke elite na zapadu. Elite koje su uvijek u pravu, koje nikad ne griješe, niti se ispričavaju, a sigurno nikada ni za što ne odgovaraju. Draži su im sastanci sa ekipom iz Davosa, nego traženja milijuna svojih građana koji na prosvjedima preplavljaju ulice jer im je život nepodnošljiv. Elite koje umjesto da jačaju građane i njihov prosperitet, radije jačaju portfelj BlackRocka. Takve elite dovode do toga da će udio Zapada u stanovništvu, ekonomiji, ali i u političkom utjecaju biti cijena onoga što je bio. Najviše tu gubi, a tek će izgubiti upravo Europa. Ako se nastave sadašnje politike, Europa će se pretvoriti u sirotinju, koju nitko više ne poštuje, niti išta pita, a njena privreda u muzeju industrijske baštine. Multipolaran svijet je za manje zemlje poput Hrvatske dobar, jer će imati više izbora i prostora za razvoj. Ako neće biti razumijevanja na jednom mjestu, bit će na nekom drugom mjestu. Nema više pritisa i ucjenjivanja. Hrvatska će moći iskoristiti poslovne prilike u Aziji i Africi koje ranije nije mogla jer su smetile nekima na zapadu. Vrijeme je za novo doba.